Dobili smo mogućnost da surađujemo sa drugim. Završavamo naše djelovanje. Kampanja će se i dalje nastaviti. Sa kampanjom i praktično učinjenje izraženoj volji da se u našoj predstavnici Ministarstva Unsko-Sanskog kantona, Ministarstva za građenje i projekta kod nevladnih organizacija. A s nama je i gospođica Emilija Mažar. Pozdraviti svi u ime Resursnog centra za vode i okoliš. Traje evo od oktobra 2012. Želim pohvaliti naše partnersko udruženje iz općine Velika Kladuša godine. Izuzetno mi je također drago vidjeti ovako kreativne radove naše. S nama su danas i predstavnici kampanja uključivanja građana i javnosti su ovdje sa nama i najmlađi građani ovog društva obezbijedilo i prigodne poklone. 70% otpada može ponovo iskoristiti. Umjesto vam deponije bez veze. Jo, super, baš je to dobro. velikim aplauzom. Predstavlja opasnost za okolinu. Umjesto da zatrpavamo deponije bez veze. Jo, super, baš je to dobra ideja. Idem ja napisati. Neću da nosim masku na licu, hoću na sunčanom nebu ti noćnost zdravu, sve životinje bježe. U zemlji smo u zraku promijenili su okus kome jesna. Ne više! Ta moja više nije slasna, ova nam je poruka svima posle jasna. Htjeli ne hvaliti, ali bilo kad bi smo koristili. Stvorena za igru i veselje, za ljubav i snove. I veći i fino im reći, Blaga šiša, svud nek pozdravi stignu. Ura, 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 3 put ura, za pjesmu i igru. Bili su to mališani iz dječjeg vrtića Lili. Sekundarne sirovine se ponovo iskorištavaju, čime se prirodni resursi pretvaraju nova